Knjiga Nehemijina, glava prva. Riječi Nehemije, sina Helcina. Mjeseca Kazleva, godine 20. kad bijah u Suzi gradu, dođe Hananija, jedan od braće moje, s nekima iz Judeje. I zapitah ih za Judejce, za ostatak što bješe ostao od ropstva i za Jeruzalem. A oni mi rekoše, ostatak što ostao od ropstva ondje u zemlji, u velikoj je nevolji i sramoti, i zid je jeruzalemski razvaljen i vrata su ognjem popaljena. A kad čuh te riječi, sjedoh i plakah i tužih nekoliko dana, i postih i molih se pred Bogom nebeskim i rekoh, oh, Gospode Bože nebeski, Bože veliki i strašni, koji čuvaš zavjet i milost onima koji te ljube i drže tvoje zapovijesti. Neka bude uho tvoje prignuto i oči tvoje otvorene, da čuješ molitvu sluge svojega, kojom se sada molim pred tobom dan i noć za sinove Izraelove, sluge tvoje, i ispovjedam grijehe sinova Izraelovih kojima ti zgriješismo. Skrivi smo ti i ne drža smo zapovjedi ni uredaba, ni zakona koje si zapovjedio preko Mojsija sluge svojega. Ali se opomeni riječi koju si zapovjedio Mojsiju sluzi svojemu govoreći, vi ćete zgriješiti, a ja ću vas rasijati među narode. Ali ako se obratite k meni i stanete držati zapovijesti moje i tvoriti ih, ako budete zagnani i na kraj svijeta, sabraću vas odande i odvesću vas na mjesto koje sam izabrao da ondje nastanim ime svoje. A ovo su sluge tvoje i narod tvoj, koji si iskupio silom svojom velikom i rukom svojom krepkom. Oh, Gospodine, neka bude uho tvoje prignuto k molitvi sluge tvojega i k molitvi sluga tvojih, koji su radi bojati se imena tvojega. I daj danas sreću sluzi svojemu i učini da nađe milost pred ovim čovjekom. A ja bijah peharnik carev.